Pitao sam da li mogu malo ću izići iz ovog konteksta duhovnog, ne previše. Pjesma govori o ljubavi. Pozvao bi moju dragu prijateljicu, jednu krasnu osobu, jedno drago dijete koja je već otpjevala dvije pjesme sa mnom. Prva je bila Imali nade za nas, a druga je Nema ništa novo. Dajte mi molim sve veliki aplauz za Anđelu. Hvala. Thank you.